Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli u Izdvojeno petkom. Na blagdan svetih arkanđela Mihaela, Gabriela i Rafaela vodimo vas u najstariju župu u Zagrebačkoj Dubravi. Osnovao ju je nadbiskup Zagrebački Alojzije Stepinac u vihoru Drugog svjetskog rata i njegovom odlukom ona nosi ime Župa svetog Mihaela, jer upravo se taj arkanđeo prikazuje kao vojskovođa i pobjednik nad zlom. Nadbiskup Stepinac je novoosnovanu župu predao na upravljanje Franjevcima kapucinima, pa župna crkva odiše kapucinskom skromnošću i poniznošću, a čitavu župu proniče franjevački duh. Župa svetog Mihaela danas broji 10.000 vjernika, te se može pohvaliti istinskim bogatstvom župnog pastorala. U jeku Drugog svjetskog rata nadbiskup Zagrebački Alojzije Stepinac prepoznaje potrebu za osnivanjem novih župa zbog naglog širenja područja grada Zagreba. Poziva Franjevce kapucine i predaje im na upravljanje novoosnovanu župu na istoku grada, koja za svog patrona dobiva svetog Mihaela, zaštitnika od svakoga zla. Ovu župu je osnovao naš blaženi kardinal Alojzije Stepinac 1940. godine. Mi smo prošle godine slavili 80. obljetnicu župe, a župna crkva se počela graditi odmah 1941. u stvari, najviše donacijama upravo samoga nadbiskupa, tada blaženika Stepinca, i zaslugom jednog našeg redovnika koji je danas sluga Božji, čije proglašenje blaženim očekujemo, fra Ante Josipa Tomičića. Imamo ovdje i vitraje koji su i dar, evo piše na ovim vitraju, dar preuzvišenog doktora Alojzije Stepinca. On je to donirao 1942. godine, 1942. i upravo zahvaljujući njemu kapucini su i mogli iz temelja u stvari početi tu nešto graditi i napraviti. Ono što recimo isto zanimljivost, kada je župa osnovana, prvi župnik ovdje bio je naš fra Max Mašić, koji je bio u to vrijeme jako poznati pastoralac, u stvari imao je dara za pastoral. I zanimljivo je da prva dvojica, uz njega je bio i spomenuti naš sluga Božji. Još nije bilo samostana, bila je samo crkva. Oni su spavali, jedan je spavao u crkvi, jedna sobica s lijeve strane, a drugi je bio sa desne strane. Fra Ante kao časni brat je prosio za samostan, novčana sredstva, a pater Max Mašić, župnik, je počeo voditi brigu o župi i o ljudima koji su tada ovdje u to vrijeme stanovali, a bilo ih jako malo. Prvi dio samostana je sagrađen tamo negdje odmah do 1950-ih. I onda kako je ovdje u Zagrebu i studij teologije, odlučeno je, naša uprava je odlučila da će ovdje biti i klerikat, odnosno naši studenti. Iz toga se rodila potreba kako treba samostan nadograditi i drugi dio samostana je nadograđen 1960-ih. Isto tako donacijama, uglavnom župljana, pomoći naših fratara iz drugih samostana i svih onih koji su to vrijeme bili donatori. Trenutno nas ima 9 redovnika, od toga imamo 3 studenta koji su sada 5. godina teologije. Ja sam ovdje župnik, evo sada 3. godina po redu. Ovdje sam bio kao student prije 20 godina i nešto i pamtim još iz toga doba da je župa bila veoma živa, jako puno ljudi, posjećano svetim misama. Lijepa suradnja je bila sa svima. Ono što je ovdje isto značajno, ja to moram isto spomenuti, dva naša velika čovjeka su ovdje živjela i djelovala, to je prije svega profesor doktor Tomislav Janko Šagi Bunić, naš poznati teolog, zatim naš profesor doktor Zdenko Tomislav Tenšek. Upravo zahvaljujući našem patru Tomi je ovdje odmah nakon drugog Vatikanskog koncila živnula intenzivna briga za liturgiju, za sve one promjene koje su se dogodile nakon drugog Vatikanskog koncila. I imao sam i tu čast da sam i živio kao student još sa patrom Jankom Šagi Bunićem, a kasnije naš fra Tomislav Zdenko Tenšek je uvijek njegovao taj duh drugog Vatikanskog koncila i ja mogu reći s ponosom da upravo mi kapucini ovdje smo bili poznati po liturgijskoj obnovi, po duhu drugog Vatikanskog koncila. Naš stil je kapucina možda malo drukčiji u odnosu na ostale Franjevce.
onako kako nas ljudi zovu pučki fratri, pa trudimo se biti pristupačniji, otvoreniji, nekako više imati osjećaj za one koji su najpotrebniji. Upravo je župa Svetog Mihaela Arkanđela najstarija župa u Zagrebačkoj Dubravi. Stariji fratri su mi rekli, bilo je tu radničko naselje, tako zvano. A do 2000. godine, koliko sam uspio čuti po pričanju, mi smo bili jedna mega župa u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Cijela Dubrava, i gornja i donja, je do Dubca, pa do Trnovčice, pa do Vukomerca, sve to bila župa Svetoga Mihaela. Odlukom nadbiskupa našeg kardinala Josipa Bozanića, župa se počela iz pastoralnih razloga dijeliti, tako da su iz ove matične župe Svetoga Mihaela nastale još Sveti Leopold Mandić, isto koju vodimo mi kapucini, zatim župa Svetoga Ivana 23. pape, zatim je tamo preko pruge u Komercu muke Isusove župa, zatim je u Trnovčici, odnosno Sveti Pavo apostol Retkovec, pa je onda Trnovčica. Blaženi Alojzije Stepinac je 1. siječnja 1942. blagoslovio crkvu Svetog Mihaela, čiju je gradnju osobno pomogao novčanim sredstvima. Ono što je možda nama kapucinima posebno drago, a i ljudima, jedan od naših redovnika koji su prosili u ono vrijeme za izgradnju crkve samostana je naš sadašnji sluga Božji Antun Josip Tomičić, za kojega se nadamo kako bi uskoro mogao biti proglašen i blaženim. Što se tiče oltara i unutrašnjeg interijera, crkva je u kapucinskom stilu dosta skromna. Nemamo nekakvih baroknih oltara, mramora ili već, uglavnom je, kao što su inače naše kapucinske crkve u prošlosti bilo, uglavnom je drvo, jednostavno da se očituje franjevačko siromaštvo i skromnost nas redovnika. Mi smo evo slaveći sada kroz devetnicu i svetkovinu Svetoga Mihaela Arkanđela ponosni, jer kako je to svojevremeno rekao kardinal Blaženi Stepinac, njegova ideja je bila da se osnuje upravo Svetom Mihaelu Arkanđelu, ne još i Rafael i Gabriel, nego samo Mihaelu Arkanđelu, župa ovdje na tada istoku grada, jer ovdje je bilo samo jedno malo naselje, kako bi nas upravo Sveti Mihael Arkanđeo kao vojskovođa, kao onaj ime mu znači tko je kao Bog branio ovaj dio grada od svih onih napasti, zala i zla koje je u konačnici povijesno se tada događala, to je bio početak, odnosno već trajanje Drugog svjetskog rata. Župa je dosta velika, ima negdje oko 10.000 katolika, mise su svaki dan kroz tjedan dvije, nedjeljom je 5 misa, i ono što je vrlo interesantno i meni kao župniku, crkve su uvijek i kroz radni dan i ujutro i navečer u 19 sati, a osobito nedjeljom uvijek, mise su uvijek popunjene. Ovdje je lijepi broj aktivnih vjernika, odnosno ljudi koji praktično žive svoju vjeru. To se u stvari vidi jako i kroz sakramentalni život, jer imamo jako puno ispovjedanja, Bogu hvala, jako puno krštenja, vjenčanja, još uvijek imamo i lijepi broj prvopričasnika, potvrđenika. I ono što je ovdje specifično, upravo ovaj dio grada, ova naša župa, upravo Donja Dubrava, ima dosta naših vjernika, katolika, Hrvata koji su tijekom prošlosti doselili iz Janjeva, iz nešto malo Letnice, i Bogu hvala, oni čuvaju tradiciju vjere, tradiciju održavanja svega onoga što naučava katolička crkva, kako je to još bilo u onim nekim drugim vremenima, i zahvaljujući i tome cijela župna zajednica nekako raspiruje neprestano onaj žar i ljubavi prema Bogu, žrtvi i sve ono što dalje činimo kao vjernici. Trudimo se biti jako aktivni i to se onda očituje kroz razne, ja to zovem suradničke krugove. Probat ću nabrojati, imamo veliko župno pastoralno vijeće naravno, veoma je aktivan župni Caritas, župni volonteri, imamo radionicu isto tako volontera koji izrađuju prigodne nabožne predmete od šalica, krunica, privjesaka, i imamo jako lijepi veliki broj ministranata, zatim ovdje djeluju
djeluje zbor mladih koji svira redovito nedjeljom u 12 sati, zatim mješoviti veliki zbor Svetoga Mihajla koji svira na svečanostima i pjevaju na župnim misama redovito. Zatim je tu u našoj župi postoje dvije redovničke ženske zajednice, to su sestre Kraljice svijeta. Sestre su aktivno uključene u pastoral od animiranja pjevanja kroz tjedan na jutarnjim misama, od sviranja na večernjim misama. Jedna sestra i predaje vjeronauk prvo pričesnicima, druga sestra vodi dječji zbor i dječju misu, animira sa pjevanjem. Zatim su tu veliki broj suradnika koji na sve moguće načine pomažu kad god je nama kapucinima nešto potrebno. Tako da što se tiče suradništva i ljudi koji su aktivno uključeni u rad župe i koji su tu uvijek kada je potrebno, je jako lijep i velik. I Bogu hvala na tome. Posebno svečano slavi se blagdan zaštitnika župe Svetog Mihajla Arkanđela, a kao i svake godine prethodila mu je devetnica, koju su svojim prisustvom i propovjedanjem obilježila trojica Franjevaca. Evo da, prva tri dana nam je trodnevnicu, odnosno prva tri dana devetnice, predvodio fra Rozo Brkić, župnik ovdje iz Zagreba sa Kozari Boka. Sljedeća tri dana je predvodio naš mladomisnik ovogodišnji ovdje iz župe, Frajvica Berišić, koji stanuje, tako reći, par metara ovdje od župne crkve. I sljedeća tri dana je predvodio fra Zvonimir Pervan, konventualaca Svetoga Duha. Mogu reći da se dojmovi mijenjali iz dana u dan. Prvi dan sam bio malo i napet, zato što prvi put propovjedam u svojoj župi. Imao sam ovdje mladu misu, lijepo smo to proslavili, ali tad nisam propovjedao, jel? A to je ono što nekako su ljudi željni čuti od nas, jel, kako svećnik propovjeda, iako to nije najbitnije. Najbitniji čin svetoj misi, jel, pretvorba, tijelo i krv Kristova, evo, a mi služimo, jel, koliko možemo riječu približiti to tajstvo. Pa evo, prvoga dana to kažem, malo sam bio i napet, jel, nisam smio glavu podignuti jer sve ljude tu poznajem, tako i oni mene, ali nekako evo, drugi dan, već evo treći dan mogu reći da sam uživao i da mi je bilo jako lijepo. Ta tri dana su jedno lijepo iskustvo, sjećanje koje ću ja nositi u svome srcu i nadam se ponovnom susretu sa župljanima ove župe koje poznajem nekom drugom prilikom, jel, kada god me pozovu. Odazvat ću se, trudit ću se evo, odazvati na njihov poziv. Ovdje sam i kršten i primio prvu pričest i krizmu i ovdje sam počeo i ministrirati i čitati i sve oni početci upoznavanja vjere vezani su uz ovu župu i ovu župnu zajednicu. Tako da čovjek da se odazove na nešto, prvo se mora zagledat u to. Evo, ja sam se zagledao u ovoj crkvi, jel? Zagledao sam se u taj ideal, evo, Isusa Krista i odazvao sam se, evo, tome pozivu, tako da sam, evo, ove godine i mladomisnik, tako da zahvalan sam i svim župljanima koji su nekako imali prsta u tome, jel? Koji su me pratili do moga ređenja, ali ne samo do moga ređenja, već, evo, prate me cijeloga života, evo, pa nadam se, evo, da će tako to i ostati, da ja mogu njima, jel, služiti onda kao svećenik. Zašto Sveti Franjo, odnosno zašto ste odlučili krenuti stopama Svetog Franje? Pa, to bi ja volio znati, kako bi rekao nekako. Prvo sam upoznao fratre, braću fratre, jel. Ja sam se odlučio, jel, zbog toga ući u samostan, u red, jel, manje braće. A onda sam tek tada tamo, kada sam ušao, upoznao tko je zapravo bio Sveti Franjo. Tako da, evo, zahvalan sam i svim tim fratrima, posebice, evo, na Kaptolu, koji su bili i pater Venancije, pater Vatroslav Frkin, Bonaventura Duda, kojeg moram sigurno spomenuti, koji je bio svih onih godina na Kaptolu, koji su nekako svojom, evo, skromnošću, koji nekako svojim svjetlom su bili
prisutnost nekako Svetoga Franje danas. Tako da ja sam mogao dio Svetoga Franje upoznat preko njih, a onda kada sam došao, onda sam upoznao ko je zapravo bio lik i djelo, ko je zapravo bio Sveti Franje. Zapravo, prvo sam upoznao njegovu braću, a tek onda sam ja upoznao Svetoga Franju i zahvalan sam i na toj braći koji su evo mi bili primjer i potpora svih ovih godina. Svečanoj proslavi uvelike su doprinijeli župni suradnici koji svatko na svome području djelovanja tijekom cijele godine stavljaju talente i slobodno vrijeme na raspolaganje svoje župnoj zajednici i svjedoče to je ono što ih istinski raduje i ispunjava. U crkvi čitam već od osnovnoškolskih dana dok sam bila ministrantica. Krenulo je sve nekako s molitvom vjernika pa su onda krenuli i psalmi i čitanja. Pa liturgijski čitači djeluju baš službeno u crkvi, baš da smo organizirani kao takvi zadnjih nekih godinu i pol dana. Gospodin Marijan Galeković i ja vodimo brigu o našim čitačima. Nekako htjeli smo napraviti na organiziran način, to jest organizirati čitače na taj način da radimo raspored za svaku nedjelju. Tako da svaki tjedan radimo raspored za nedjelju, za blagdane i svetkovine, kako bismo našim čitačima u župi posvijestili koja je važnost njihove službe. Pa nekako nakon drugog Vatikanskog koncila je krenulo to ubacivanje laika u sudjelovanje u liturgiji, tako je to jedna velika i važna služba koju mislim da današnji vjernici možda sebi toliko ne posvješćuju, jer na Euharistiju smo se došli hraniti tijelom gospodina našega Isusa Krista, ali i njegovom riječju. Stoga je naša služba jako važna. Misna slavlja animira župni mješoviti zbor koji broji 16 članova, a od 2006. godine vodi ga Ivan Bete. Repertoar njegujemo primarno crkvene popjevke, četveroglasno ih pjevamo iz Hrvatskog crkvenog kantoala Pjevajte gospodinu pjesmu novu. To nam je fokus. Drugi fokus je na djelima kapucinskog skladatelja Anselma Canjuge. I treće, gregorijanski koral. Dakle, nekoliko koralnih, nekih 4-5 koralnih misa pjevamo i naravno dosta koralnih napjeva. I naravno pjevamo cijelu liturgijsku godinu, to je godišnje između 55 i 60 liturgijskih slavlja. Mješoviti pjevački zbor je počeo negdje odmah pri osnivanju župe 42. godine. Prvih godina je zbor vodio tada mladi kapucin pater Zvonko Marija Pšag, koji je 2014. umro u 90. godini i zapravo cijeli svoj život se bavio pjevanjem. Tako da je same početke zbora počeo on. U kasnim desetljećima je zbor vodio profesor Vinko Glasnović, a pater Zvonko je bio orguljaš. Nakon te faze su vodile dvije časne sestre, sestra Ankica Đajić i sestra Bibijana Jurin. Nakon toga je zbor preuzeo 88. godine Valentin Valek Mikulčić i on ga je vodio do svoje smrti prosincu 2006. Vidi se da je to uložen veliki trud, mislim cijelog zbora koji broji jako malo ljudi. To je dosta velik angažman u smislu da se godišnje nalazimo preko 120 puta, praktički svako 2,5 dana mise, 2 puta tjedno su probe po sat i pol vremena i nedjeljne mise govorimo o regularnoj godini plus naravno jaka vremena uskrsno i božićno vrijeme. Uz mješoviti u ovoj župi djeluje još nekoliko zborova i pjevačkih skupina. Postoji još zbor mladih, oni animiraju misu u 12 sati. Postoji dječji zbor i časna sestra Katarina koja vodi jutarnju na nedjeljnoj misiji u 9 sati. Onda imamo zbor gospođa koje pjevaju, to je zapravo više jedna vokalna grupa, nekoliko osoba koje pjevaju skupa sa časnom sestrom Terezijom Šarčević. One su praktički svaki dan tu na misiji. Franjevački duh zaista prožima ovu župnu zajednicu, što se očituje kroz pružanje pomoći siromašnima, starima i bolesnima, a dio vjernika čini i korak više u nasljedovanju Svetoga Franje Asiškog, uključivanjem u Franjevačku mladež i Franjevački svjetovni red. Imamo 84 stalnih korisnika, imamo kartoteku korisnika, plus minus 5,
Ili imamo neke udruge, imamo nekih obitelji koji dođu, ne mogu se prijaviti, podstanari, neće ih vlasnici prijaviti i tako. Da, imamo neki koji su bolesni, onda njih zovemo, pa onda vidimo ako ne mogu doći, onda ih obiđemo mi. Imamo 38 volontera koji stalno rade. Između tih volontera je najaktivnija je kreativna radionica, koja uvijek je to, bez kreativne radionice nema ništa. Od samog početka 9 godina već radi ta kreativna radionica i sada smo trenutačno u izradi, recimo sad će Sisvete blizu pa ćemo raditi lijepo aranžmane, cvjetne ćemo raditi ovoga za prigodne, za ovo to i tako ćemo prehranjivati naše siromašne, nekima ćemo kupiti drva, starijima, nemoćnima koji su stari u mirovini, koji su ljudi ovih dana obilazimo, vidimo kako žive, od čega žive, pa ćemo vidjeti, nekima ćemo platiti struju, nekima ćemo platiti što im god treba, ne, onako odreže malo pomoći tako. I imamo izvor prihoda i od dobrotvora naših, mi možemo zvati, ali ne možemo beskrajno zvati neke ljude i crpiti neke ljude i ne želimo to ubiti, želimo sami stvarati nešto i tako imamo i župnik nam pomogne uvijek i kao gvardijani iskruha Svetog Ante nam daju za drva. Evo ove godine smo 7 obitelji opskrbili sa drvima. To je velika stvar, to je puno, to je jako puno. Drva su jako skupa, hrana je sad poskupila jako, to je strašno. Ali zato puno više radimo. Puno više radimo i Bogu hvala, još niko nije bio gladan. Niko nije ostao bez hrane. Mi svaku prvu subotu u mjesecu imamo spremne pakete hrane za naše korisnike. OFS u ovoj župi znači djeluje, evo, sljedeće godine u 4. mjesecu, bit će 60 godina. I eto, ja sam ministar bratstva od 2022. Znači, friški sam izabran i eto. Naše bratstvo inače broji 43 trajno zavjetovana člana, s tim da imamo dva privremeno zavjetovana i jednog simpatizera. Eto. Znači, djelujemo kroz liturgiju, pomažemo u čitanju, ministriranju, eto, sve što je potrebno. Znači, ali najviše od svega mislim da je bitno da mi u principu zajednička molitva naša za bratstvo i za župljane je najbitnija stvar. Znači, to mogu svjedočiti, to je uslišeno kod gospodina uvijek. Znamo to. Eto, tako da djelujemo više onako kao pokornički pravi red i kroz molitvu. A naravno, pošto smo u župi, djelujemo eto što gvardijan ili župnik od nas traži, mi smo tu na raspolaganju u svako doba. Jel? Djelujemo i znači i pohodimo našu bolesnu braću i sestre, stare i nemoćne. Eto, znači, kad nas vide, vesele se, znači, moramo ih i obići, vidjeti kako žive, čega žive, pomolimo se zajedno i tako, eto. Imamo tjedne susrete, znači, svaku srijedu, pokušavamo biti, znači, uvijek prisutni. Imamo i skupštine, znači, jednom mjesečno, gdje imamo nagovore od naših duhovnika. I eto, onda svi slušamo tako, evo, sad baš smo u meditaciji Lekcije Divine, gdje malo drugačije se otvaramo, kontemplacijski malo više onako, tako da pomalo rastemo, trudimo se, eto. I kao prvo, uvijek kreće s pozivom. Znači, ovaj naš isto red također, ljudi to možda ne znaju, mi jesmo ovako obučeni civilno i tako. U principu, kod nas je sve isto, samo nismo vezani za samostan i nemamo habit. Znači, ovo je naš habit, inače, to nas svi po tome raspoznaju, jel, kao treće redce. I ovaj, znači, kad se dobije takav nekakav poziv, kad se osjeti to u srcu, a to se osjeti jako, onda se priključujemo, jel, redu. Kako za koga? Recimo, ko ima obitelj kao ja, recimo, ili kao drugi, mi ne možemo, znači, biti prvi red, možemo biti treći red, svjetovni red, tako da kreće se u tu formaciju, imamo formaciju koja traje godinu dana, gdje se onda kreće i sa privremenim zavjetima, pa imamo još jedne privremene zavjete. Znači, uvijek postoji kao nekakva, recimo, godina kušnja, jel? Da se vidi gdje smo, šta smo, jel jesmo za to, nismo. Tako da prije pravih doživotnih zavjeta prolazi se dosta, jel? Kako bih rekao, kušnji i eto. Tako da svako ima vremena za odlučiti, jel je za franjevaštvo ili nije. Ja sam u ovoj župi od 2010. čini mi se godine,
Pa nisam htio ući odmah u red, iako su me gurali, ovaj, daj dođi. Nisam osjećao to, ne mogu na silu, jel? I onda su jedno bili doživotni zavjeti od braće i sestara i onda sam to, evo, tu taman sam slušao to njihovo zavjetovanje kad mi se srce jednostavno, kako bi ja to rekao, zažarilo doslovno, kod da me neko žar utisnuo srce. Bilo mi malo čudno, rekao, što se dešava, znaš? I onda sam to sluškivo i cijelu misu, znači srce je gorilo cijelu misu. Znao sam, jednostavno teško je sad to reći kako, ali znam da je to bio poziv u franjevaštvo. I rekao sam, evo me, tu sam, evo, ne znam sad šta trebam, sve tu sam, jel? Vidjet ćemo šta će biti. Bilo je i danima poslije svakakvih dogodoština. Evo, Sveti Franjo je, ovaj, kako bi ja rekao, zanimljiv jako, eto sad, da ne idem baš sad skroz duboko. Uglavnom sam osjetio poziv i odazvao sam se, evo, i tu sam sada ispunjen maksimalno, kako se veli. Uz, velim, kušnje padove koji su sastavni dio našeg rasta, jel? Bez toga ne ide. Bog nas mora malo mjesiti na svoj način. Naša frama trenutno broji 7 obećanika, 6 primljenika i svega nekoliko simpatizera, odnosno onih mladih koji su tek pokazali interes za framu. Njihov broj, Bogu hvala, sve više raste. Naši susreti se održavaju petkom u 8:15. Imamo razne vrste susreta, dakle, prošli tjedan smo održali klanjanje, dakle, molitveni susret. Češće imamo neke formacijske, odnosno voditelji odaberu neku temu i svima predstave tu temu. Tako da je jako poučno i naučimo svašta o svecima, blagdanima i slično. Također imamo i neke rekreativne susrete, dakle nešto više zabavno, igre, druženje. I često znamo otići tipa na neko hodočašće, na nekakva događanja koja se događaju u okolici. I uvijek smo tu za sve što se događa u župi. Frama djeluje već oko 12 godina i najzaslužniji za to su pokojni fra Željko Cestar i naš Branko Lipša. Oni su dakle digli framu na noge i eto, Bogu hvala, frama još i dalje stoji sa nešto manje framaša nego prije, ali vjerujemo da će se i to povećati. Članica frame sam već 2,5 godine. Mene su nagovorili prijatelji iz razreda. Dakle, došla sam prvi susret i bilo mi je ok. Drugi susret već nisam došla jer mi je bilo bez veze, nije mi se dalo. Ali sam se treći susret opet nagovorila i od tog susreta idem svaki put i jedva čekam taj petak nakon cijelog napornog tjedna samo da napunim baterije na toj frami. Zaista za mene je frama nekakvo zajedništvo i jednostavno najbolja riječ koju mogu opisati framu je bratstvo i obitelj. Dakle, po tome se i razlikuje frama od svih drugih zajednica. Zaista se osjeti ta obiteljska atmosfera jer smo uvijek svi tu jedno za drugo. Uvijek se osjeti kada neko nedostaje. Tako da ta obiteljska atmosfera me jednostavno privukla i kao što je i naš Frajivica rekao, da sam prvo upoznala braću i sestre, a preko njih i samog Svetog Franja. Koliko sada poznaješ život Svetog Franja u odnosu na ono prije i što ti se kod njega najviše sviđa? Joj, koliko god ga bolje poznajem, još ga ne poznajem dovoljno. Svaki dan mogu saznat hrpu novih stvari od njega, razmatrajući njegove opomene, na primjer i pisma. Za razliku od prije, naravno, puno više znam i najviše mi se nekako dojmila ta njegova poniznost. Dakle, on je napravio tolika čudesa zapravo na zemlji zbog, dakle, Bog mu je dao tu milost da napravi to i nijednu zaslugu nije preuzeo sebi, već je cijeli život veličao Boga i njemu pripisivao sve što mu je dao. U 8. razredu nakon krizme imali smo neka predavanja na školskom vjeronauku o frami i prijateljice i ja sam se odlučila na neki način još aktivirati dalje. Nisam znala ni što slijedi, ni kako će to ići, u kojem smjeru. Prvo je nekako dolazila sam možda iz neke navike, iz nekog reda, a kasnije me stvarno dotaknuo Sveti Franjo i njegov način života. To jest, kao što je mladomisnik rekao,
prvo su me braća dotaknula, pa me onda način života Svetog Franje dotaknuo. Pa evo, već sam 5 godina u Frami. U Frami sam stekla i vjersku naobrazbu i približavanje samom Isusu, ali sam tu dobila i braću i sestre koje su me na kraju dana vodila Isusu. Neka dobri gospodin nagradi i izlije svoj blagoslov na sve ove ljude koje smo imali prilike susresti u ovoj župi na istoku grada Zagreba. A Sveti Mihael, vojvoda vojske nebeske i najsnažniji zaštitnik od zloga, neka im i dalje bude moćan zagovornik, kako bi bili ustrajni u služenju gospodinu po uzoru na Svetog Franju. Dječji vrtić Svete Male Terezije, koji se nalazi u zgradi samostana Svete obitelji, karmeličanki Božanskog srca Isusova u Bibinjama, proslavio je svoj dan svečanim misnim slavljem, koje je u župnoj crkvi u Bibinjama predvodio zadarski nadbiskup Milan Zgrablić. Taj je događaj nazvao susretom sadašnjosti i budućnosti. Nadbiskup je razmatrao misao Svete Male Terezije, shvatila sam da je moje zvanje u crkvi ljubav. A tu ljubav svi nosimo u sebi i vi, dragi roditelji, koliko ljubavi imate za ovu dječicu, koliko im dobro želite. Evo tu ljubav koju imate u sebi, prepoznajte da nije to samo jedna naravna stvarnost, koja je i naravna stvarnost, ali naravna stvarnost je nešto što nam gospodin daruje. Da prepoznate gospodina, jer je on ljubav, da ljubeći ovu djecu već gospodin djeluje u vama u vašem životu. Nego da u tome prepoznajte, Bogu zahvaljujete što imate toliko ljubavi prema djecu koju vam On darovao. I dijete vam je On darovao, ali i ljubav koju imate prema djetetu. Ljubiti Boga znači činiti Boga prisutnim u svakodnevnom životu. Kada god vi ljubav činite djelotvornom u vašem životu, onda uprisutnjujete Boga u svome životu i činite da je vječnost, da je Bog u vama prisutan. Važno je da i mi uvijek razmišljamo o našem životu kako taj temeljni naš poziv Boga učiniti prisutnim u ovom životu, u svijetu, kako ispravno pravilno vjerovati, jest na koji način ispravno ljubiti. Dječice, vi, dopratite ih ovdje u ovom. Neka dođu ovdje skroz, skroz gore, još blizu, skroz do mene, skroz. Nadbiskup je razmatrao i misao Svete Male Terezije. Savršena ljubav sastoji se u tome da podnosi pogreške drugih. Prva činjenica koja postoji, da ljubav ne očekujem da će to biti samo neka romantika u našem životu i to je milost i dar, nego da smo mi nesavršeni ljudi, da smo mi svi ranjeni, da smo ranjeni grijehom, da smo ranjeni slabostima, da smo po svojoj naravi, jer smo se rodili u ovom svijetu, čak ne samo da smo moralno mi nekad oni koji smo pogriješili, nego da smo mi ranjeni u sebi, da nismo toliko savršeni, da nosimo pogreške. I kaže dalje Sveta Terezija, nego sam rekli sebi da se ljubav ne sastoji u osjećima, nego u djelima. Kad gospodin to traži od nas, gospodin ne ostavlja nas našim snagama, našim nevoljima, našoj naravi, nego nam daje svoju milost da ono što od nas on traži, da to možemo i vršiti, on nam daje milost kreposti. Zato je važno da budemo s gospodinom, da ga prepoznajemo, da budemo intimno s njime povezani kao što to bila Sveta Terezija, jer iz tog izvora onda mi crpimo snagu da možemo ljubiti jedni druge. Dječji vrtić Karmeličanki u Bibinjama pohađa 53 djece. Imamo 10-satni program, jedna skupina od 6 do 16 sati i 5-satni program od 7.30 do 12.30. Prenijeti kršćanske vrijednosti i kreposti, vjeru. Otvoreni su za primanje vjerskih sadržaja. Sad smo imali karmelijadu za mlade u Budimpeštu, pa smo još više produbili život na Male Terezije.
slijediti mali put, biti malen, ne težiti za ovim svjetskim događanjima, za svjetsku čast, nego uvijek biti malen, ponizan, tražiti ono što drugi ne žele, biti ljubav, biti radost u ovome svijetu. 39. redovnički dani koji se održavaju na temu Duhovnost pustinje za obnovu Bogu posvećenog života. Okupili su veliki broj redovnika i redovnica Zagrebačke nadbiskupije. Ova tema može djelovati čudno u životnom ozračju suvremenosti, kada se čini da ima puno važnijih tema kojima bi se redovnici i redovnice trebali baviti, poručuje monsignor Ivan Šaško u uvodnom obraćanju. Tema pustinje jest takva da je susretište, moguće susretište svih važnih putova, ne samo za redovništvo, nego za cijelu crkvu. Glede redovništva, nerijetko razmišljam o nazivlju kojemu pridajemo u hrvatskoj terminologiji. Pustinja označava neredovitost. Tu je i njezina snaga, izvor opasnosti i nesigurnosti i dragocjeno narušavanje kolotečina, jer vjetar na pjesku ili kamenu ne dopušta utabanost. Čvrstoća treba biti u čovjeku, u njegovu srcu i pogledu, dok ispod nogu nema sigurnosti. Pustinju u pozitivnom smislu kao oblik povlačenja od svijeta stvaramo svojim odijevanjem, klauzurom ili jednostavno utvrđenim dnevnim redom kojim posvećujemo vrijeme. Gubeći pustinju, gubimo sebe. S druge strane, svjesni smo da smo na putu traženja Božjeg lica i potrebno je dozvati nam u pamet da ne koračamo svojim putem, nego Božjim, da ga ne utiremo mi, nego ga nastojimo slijediti i s njega ne skrenuti. Križevački vladika monsignor Milan Stipić održao je predavanje na temu Pustinjaštvo na kršćanskom istoku. Govorio je i o tome kako u posljednje vrijeme pokušava rasplamsati monaški život u eparhiji koju vodi. Počeli smo s jednom malom zajednicom monaha, zatim imamo časne sestre redovnice Bazilijanke, koje već imaju dužu tradiciju. U svakom slučaju monaštvo općenito u crkvi se jako probudilo. Nekakav hedonistički način života koji se javlja općenito u svijetu, osobito u Europi i Americi i tim zapadnim zemljama, budi kod pojedinih kršćana želju da žive jedan radikalni oblik kršćanskog života, što ih potiče na odlazak u razne monaške i samostanske zajednice. Tako da vidimo da stroži monasi, redovnici strožih pravila i tako dalje, koji žive jedan Bogu posvećeni život, možemo reći radikalnije, imaju veliki interes. Naš sugovornik istaknuo je kako je suvremenom čovjeku, vjerniku laiku, itekako potrebna pustinja. Može čovjek živjeti i bez pustinje, bez tog umirivanja i bez osame i tako dalje. To je daleko od toga. Međutim, ako čovjek želi dublje pogledati u sebe, napraviti istinski ispit svoje savjesti, ako želi doista iskreno kontaktirati s Bogom, on se mora povući u tišinu i osamu, jer neće čuti niti Božji glas, niti glas svoje savjesti u vrevi života, ukoliko se barem na trenutak iz nje ne udalji. Ovoga puta vrhunac susreta redovnika i redovnica bit će zajedničko sudjelovanje na proslavi 25. obljetnice Stepinčeve beatifikacije u Mariji Bistrici. Međunarodna molitvena inicijativa Iskra milosrđa održana je 15. godinu zaredom u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Švicarskoj u organizaciji koordinacije štovatelja Božjega milosrđa. Na poseban način molimo i za našu Zagrebačku nadbiskupiju. Naime, i kad smo pisali dopis da nam dadu odobrenje da se molitva upravo ovdje održi, onda su se preporučili, dali su svoje dopuštenje i preporučili su se u naše molitvene nakane i to rado činimo. Dakle, mi svi vjernici Zagrebačke nadbiskupije iz različitih župa u kojima djeluju zajednice štovatelja Božjega milosrđa, ali i mnogi brojni vjernici koji nisu možda pripadnici zajednice, ali su štovatelji Božjega milosrđa, koji redovito mole, evo, krunicu Božjega milosrđa, koja je zaista jedna divna molitva, kratka molitva, ja to volim reći. Zašto? Zato što u ovom užurbanom svijetu čovjek voli sve što je nešto brzo, instant i tako dalje. A evo, to je jedna predivna molitva koja se lijepo može izmoliti, a da nam ne oduzima, ajmo reći, previše vremena, a i zaista je snažna.
Iskru milosrđa su 2008. godine u spomen na beatifikaciju oca Mihajla Sopočka pokrenuli oci Isusovci u Poljskoj. Ja sam pred 18 godina dobila milost od gospodina da vodim misionare milosrdnog Isusa u župi Svetog Josipa. I eto, sve što imam i što jesam je plod Božjeg milosrđa i naravno da ga štujem neizmjerno i kako mu se ne bi odazvala. Svake godine dolazim ovdje, ali danas sam posebno došla zbog po jednoj nakani. Predajem moju nakanu doktora jednog koji se bori za život. Evo, milosrđe mislim tu najvažnije. Molilo se za Svetu crkvu i Svetog Oca, upravitelje naroda, mir u Ukrajini, zatvorenike u kaznionicama, povrat izbjeglica i prognanika te obitelji i bližnje. Završni blagoslov svim okupljenima udjelio je monsignor Zlatko Koren. Dragi su mi svi molitelji, dragi su mi molitelji koji su kadri posvjedočiti koliko im je molitva važna i dragi su mi oni molitelji koji u toj molitvi mole za sebe, ali i za ovu lijepu našu domovinu i cijeli svijet. I u svakom slučaju zavrjeđuju propitkivanje mnogih zašto je neko kadar doći na trg i posvjedočiti na tome trgu koliko je molitva važna. Na kraju susreta i molitve organizatori su pozvali sve prisutne na jubilarni 10. nacionalni susret štovatelja Božjega milosrđa u Mariji Bistrici, koji će se održati 21. listopada ove godine.